izašla sam, recimo, iz Milovića i pre 20 godina sam se našla sa Fra Josipom na jednom seminaru kontemplacije. Možda sam bila među prvima koje se intervjuirala, jer sam imala puno toga reći. Obraćena sam 1991. u ratno vrijeme, muž mi otišao u rat i ja sam se silno prepala da se možda neće vratiti. Jel? Do onda se nisam susrela sa takvom opcijom, smrt pred moja vrata. Transcendentalna meditacija koju sam skoro 10 godina prakticirala, imala sam i sve sidije, to su takozvane moći, zaista se dobiju neke moći. Kod mene se jedna moć ostvarila, postoji jedan Patanjalijev izraz, on je te sutre složio u jednu knjižicu. Jedna sutra meditira se na snagu slona i ja meditirala. Jedanput sam jednoj djevojci na svom poslu rekla sad ću te baciti kroz prozor, zafrkavali smo se nešto. Ja sam došla do nje, primila sam ju i prek cijele sobe sam ju nosila. Zaista sam dobila snagu slona, nisam što to povezala da je to, ali ona nije imala težinu. Bilo bi dobro da mi je to ostalo. Ima puno stvari koje moram nositi, ja bi se odnosila svojom snagom uz pomoć Isusovu. Muž se vratio doma, srećom. Ja sam molila Boga, rekla sam, molim te, daj neka bude, ali neka dođe za Badnjak. I on je točno došao za Badnjak. Ja sam vidjela, gledajte, ja se mogu dogovoriti s Bogom. Došla sam kod Franjevaca na Kapton i onda je počelo moj put totalne promjene. Kad sam vidjela da mi sve one tehnike nisu pomogle, mislila sam, tu valjda ima nešto. I našla sam nešto. Zaista mi se život počeo mijenjati. 1993. sam dobila dar komponiranja, ja nisam uopće to tražila. Znala sam svirati gitaru i pjevati, ali da napišem pjesmu, to je bilo tak nešto što se drugima dešava, ne meni. I prva pjesma nastala u Adventu 1993. pa druga, pa mislim slučajno, pa treća. I puno pjesama, jedno 400 ima, ako ne više. A 1999. na jednom seminaru duhovnom ja sam molila Isusa, molim te Isuse, da te dotaknem, iscijeli mi srce, iscijeli mi tijelo, daj da imam dijete. Nisam mogla djecu imati, znala sam neka operacija. Jer kad čovjek se obrati, jedanput shvati da i obitelj je nešto što je vrlo, vrlo važno, da je važno ima djecu. Da onda sam mislila, sam moram ići na ovu tehniku, imam ja vremena, čovjek se uvijek negdje u glavi promatra kao mladoga i tako, ali desilo se da nisam imala djecu. I 1999. napišem pjesmu da samo dotaknem i da mi srce bude cijelo. I za 3 godine ja postanem majka. Ali nisam rodila svoje dijete. Ja sam dobila dijete od 22 godine. To dijete ovdje, u bijelom puloveru. On je tako, jedna žrtva rata u Hercegovini, umro mu je tata mu poginuo u ratu. I cijela obitelj se na neki način doživjela jedan šok. Postali izbjeglice, čak su u Zagrebu bili, u Velikoj Gorici. Još ima 2 sestre i mamu. Obitelj je bila onako, sva nekako rastepena. I na Jakanu, ovome otoku od Dubrovnika, tamo dolje, Fra Jozo Zopko imao je 10 godina iznajmljeno za udovice i djecu branitelja da budu po 10 dana badava. Ja sam svirala tamo i srela sam njega i nekako sam osjetila da taj dečko mora doći k nama doma. Ja sam rekla mom mužu, Boris, daj da ga dovedemo doma. Nekako baš nije bilo pravo, što će sad onakav dečko s problemima koji tako malo izgleda čudno, crno. Ali on je došao i ostao. I onda je on krenuo putem obraćenja. I kako se on obratio, kako je on počeo sa mnom, ne samo da mi je nosio gitaru, nego smo kupili ove bubnjiće. Počeo se on jako mijenjati, njegova obitelj se počela mijenjati. Sve se nekako počelo sređivati. Kao kad Bog uđe u vaš život, kao da neko svjetlo, nešto lijepo promijeni svima života. Tako da se meni obitelj jako proširila, on ima jednu veliku obitelj. Pred 7 godina on se još ženio i ja sam postala i baka. I kad mi se Filip i Marta hoće umiliti, onda me zovu bakica Danijelica. I svakoj ženi
one neke koje već jesu bake, to vjerojatno znaju, one koje će postati. Moram reći da je baka jedna od najljepših uloga i titula koja se može imati. Probajte sad i vi samo dotaknuti Isusa, svako na svoj način. Moje uđi snove, budi tu još večeri ove. Dođi i štiti me u noći, čuvaj me dok sklapam svoje oči. Odmori moje tijelo, ispuni dušu, ispuni srce cijelo. Dođi i s ljubavlju me gledaj, uvijek tu, nikome